Lijep pozdrav! Danas radimo kuglov od jabuka. Za početak odvajamo bjelanjke od žutanjaka. Miksamo sve osim bjelanjaka, znači stavljamo u čistu zdjelu 3 žutanjka, 125 g šećera, to sve izmiksamo. Nakon toga dodajemo vrećicu vanilji šećera, dodajemo 130 ml ulja, 60 g bilo kojih mljevenih orašastih plodova, ja sam stavio indijski oraščić, dodajemo žličicu cimeta, 275 g brašna, jedna vrećica praška za pecivo. Sve to dobro izmiješamo dok se sastojci ne sjedine. Zatim dodajemo 250 g jabuka iz kompota ili možete po želji isto naribati. Sve dobro izmiksamo dok se sastojci ne sjedine. Nakon toga u čistu zdjelu stavljamo bjelanjke i miksamo ih u čvrsti snijeg. Pazite da vam metilce miksera budu čiste i suhe. Snijeg od bjelanjka umiješamo u prethodnu izmiješanu smjesu te lagano, ručno izmiješamo dok se sastojci ne sjedine. Kalup za pečenje možemo obložiti papirom za pečenje ili možemo nauljiti i pobrašniti oštrim brašnom. Nakon toga ulijemo smjesu u kalup te stavimo peći otprilike 50 minuta na 180 stupnjeva. Nakon što je kolač gotov, izvadimo ga iz kalupa te možemo ga preliti sa čokoladnom glazurom ili posipati šećerom u prahu. Za kraj mogu reći da je kuglov malo drukčiji od izgleda drugih kuglofa, ali vrlo je ukusan. Jabuke iz kompota mu davaju baš jedan poseban gušt. Dobar tek!